Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović i muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović prilikom posjete Medžlisu Islamske zajednice Brčko prisustvovali su svečanoj akademiji povodom 10 godina rada predškolske ustanove Evlad. Reis Ulema je istakao zadovoljstvo zbog ostvarenih rezultata i postignutih uspjeha prve predškolske ustanove Islamske zajednice. Prije svega želim zaista kazati da sam sretan da sam zatekao obdanište Evlad u ovakvom stanju. Ja sjećam, dakle, prije 10 godina kad smo ga otvarali ovdje, bilo je neki 30-ak polaznika ovog obdaništa. Danas, hvala Bogu, i u kapacitetima ovim, da tako kažemo, kad su u pitanju prostori, ali i po broju, dakle, djece u obdaništu, to je sasvim jedna druga slika, optimistična je kao takva i radujem se da je Medžlis Islamske zajednice Brčko uspio u tom projektu. To je prvi projekat, dakle, obdaništa u Islamskoj zajednici. Ovi ljudi koji su na tome radili, naš glavni imam Mustafa Efendija Gobeljić, predsjednik tada Medžlisa, naravno, i svi drugi koji su uključeni, Enver Efendija kao direktor, pokazali su veliko i znanje i posvećenost tom projektu i danas zaista sam sretan da sam vidio da je to u takvom stanju. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović je naglasio kako bi nas ovakve godišnjice trebale potaći na dalji angažman i razvoj zajednice u ovom smjeru. Riječ je o našem najznačajnijem obdaništu u Islamskoj zajednici. Hvala dragom Bogu, to nije usamljen slučaj. Razvijamo misiju Islamske zajednice u tom području. Ja se nadam da ćemo biti i sa još većim zamahom u budućnosti, da će nas i ovakve godišnjice potaći, da svi doprinesemo, doslovno od džemata do rijaseta, kako bismo brigu o našoj djeci, odnosno o našem narodu, stavili u još značajniji fokus, upravo kada je to možda najdelikatnije. Tako nauka kaže da je se najvažnije pobrinuti o jednoj naciji na nivou tog uzrasta, dakle predškolskog uzrasta. Mi danas imamo snagu za to. Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Brčko Mustafa Efendija Gobeljić je istakao kako je 10 godina rada najstarijeg obdaništa Islamske zajednice veoma važan jubilej. Mi smo, evo, prije 10 godina, kako je poznato, iskoračili iz zone tih naših standardnih aktivnosti kojima se zajednica decenijama bavila, na jedan vrlo kvalitetan način u društveni život, u javni život, osnivanjem obdaništa Evlad. A evo, ove godine je, kao što svi znamo, i 10 godina, dakle, jedan mali jubilej od početka rada ovog vrlo uspješnog projekta, vrlo uspješnog obdaništa. Direktor predškolske ustanove Evlad Enver Tursunović je kazao da u ovoj ustanovi danas boravi 250 djece, o kojima brine 32 uposlenika, a da je recept za uspjeh stručnost i otvorenost. Hvala dragom Bogu što su svjesni naši predvodnici bitnosti predškolstva i predškolskog odgoja, odnosno te prve stepenice u odgojno-obrazovnom procesu. Naravno da smo presretni, drago nam je da su tu sa nama da podijeli našu radost, jer čemu naša radost ako je mi sami sa sobom držimo, nego jednostavno želimo da je podijelimo sa svim onima koji žele da tu našu svečanost i radost i uvećaju. Recept za uspjeh jeste stručnost, otvorenost. To je ono što svijet voli, što narod voli, što roditelji hoće. Mi smo kao otvorena knjiga, iz nas mogu uvijek čitati. Oni su uključeni u odgojni obrazovni proces. Bez roditelja, kojima smo mi samo jedna produžena ruka ili nadopuna, nikako zamjena njihovog roditeljskog odgoja, nego samo nadopuna njihovog roditeljskog odgoja. I to je onaj uspjeh. Stručnost našeg osoblja i naša otvorenost prema svima njima. Trenutno je na čekanju za upis u predškolsku ustanovu Evlad 150 djece. Planirano je proširenje postojećih objekata, ali i izgradnja još jednog objekta u Gornjem Rahiću.